Glava 19. A kad to ču car Ezehija, razdrije haljine svoje i veza oko sebe kostrijet, pa otide u dom gospodnji. I posla Elijacima, koji bijaše nad dvorom, i sobnu pisara, i najstarije svećenike obučene u kostrijet k Izaiji, proroku, sinu Amosovu. I rekoše mu, ovako veli Ezehija, ovo je dan nevolje i kara i ruga, jer prispješe djeca do porođaja, a nema snage da se rode. Da ako je čuo gospod Bog tvoj sve što reče Rapsak, kojega posla car asirski gospodar njegov, da ruži Boga živoga i da ga vrijeđa riječima koje je čuo gospod Bog tvoj, pomoli se za ostatak koji se nalazi. I dođoše k Izaiji, sluge cara Ezehije, i reče im Izaija, ovako recite gospodaru svojemu, ovako veli gospod. Ne plaši se od riječi koje si čuo, kojima huliše name sluge cara asirskoga. Evo ja ću pustiti nanj duh, te će čuti glas i vratiti se u svoju zemlju i učinit ću da pogine od mača u svojoj zemlji. I tako vrativši se, Rapsak nađe cara asirskoga gdje bije lobnu, jer bješe čuo da je otišao od Lahisa. A on ču za taraku cara etiopskoga gdje kazaše, evo ide da se bije s tobom. Zato opet posla poslanike k Ezehiji govoreći, ovako recite Ezehiji caru Judinu. Nemoj da te vara Bog tvoj u kojega se uzdaš govoreći, neće se dati Jeruzalem u ruke caru asirskom. Eto, čuo si šta su učinili carevi asirski svim zemljama potrvši ih sasvim, a ti li ćeš se izbaviti? Jesu li narode koje satrše oci moji izbavili bogovi njihovi, Gozance, Haramce, Rezefe i sinove Edenove koji bijahu u Telasaru? Gdje je car Ematski i car Arfatski i car od grada Sefarvajima, od Ane i Ave? A kad Ezehija primi knjigu iz ruku poslanika i pročitaje, otide u dom gospodnji i razvije Ezehija pred gospodom. I pomoli se Ezehija gospodu govoreći, gospode Bože Izraelov, koji sjediš na herubimima, ti si sam Bog svim carstvima na zemlji. Ti si stvorio nebo i zemlju. Prigni, gospode, uho svoje i čuj, otvori, gospode, oči svoje i vidi. Čuj riječi Senaheriba, koji posla da ruži Boga živoga. Istina je, gospode, opustošili su carevi asirski one narode i zemlje njihove. I pobacali su bogove njihove u oganj, jer ne bijahu bogovi, nego djelo ruku čovječih, drvo i kamen, zato ih potrše. I zato, gospode Bože naš, izbavi nas iz ruku njegovih, da poznadu sva carstva na zemlji, da si ti, gospode, sam Bog. Tada posla Izaija, sin Amosov, k Ezehiji poruči mu. Ovako veli gospod Bog Izraelov, uslišio sam zašto si me molio radi Senaheriba cara asirskoga. Ovo je riječ koju izreče gospod zanj. Rugati se i podsmijevati se djevojka kći Sionska, zato bomaše glavom kći Jeruzalemska. Koga si ružio i hulio, i na koga si podigao glas, i podigao uvis oči svoje? Na sveca Izraelova. Preko poslanika svojih ružio si gospoda i rekao si, s mnoštvom kola svojih iziđoh na visoke gore, na strane Libanske i posjećiću visoke cedre njegove i lijepe jele njegove i učiću u krajnji stan njegov, u šumu njegova Karmela. Ja sam kopao i pio vodu tuđu i isušio sam stopama svojim sve potoke gradovima. Nijesi li čuo da ja to odavna činim i od iskona da sam tako uredio? Sada puštam to da prevratiš tvrde gradove u puste gomile. Zato koji u njima žive, iznemogoše, uplašiše se i smetoše se, postaše kao trava poljska, kao zelena travica, kao trava na krovovima koja se suši prije nego sazri. Znam sjedjenje tvoje i polaženje tvoje i dolaženje tvoje znam i kako bijesniš name, jer bijesniš name i tvoja obijest dođe do mojih ušiju. Zato ću metnuti brnjicu svoju na nozdrve tvoje i uzdu svoju u gubicu tvoju, pa ću te odvesti natrag putem kojim si došao.
a tebi ovo neka bude znak. Ješćete ove godine što samo od sebe rodi, i druge godine što opet samo od sebe rodi, a treće godine sijite i žanjite i sadite vinograde i jedite rod s njih. Jer ostatak doma Judina što ostane, opet će pustiti žile ozdo i roditi ozgo. Jer će iz Jeruzalema izaći ostatak i iz gore Siona koji se sačuvaju. Revnost Gospoda nad vojskama učinit će to. Zato ovako veli Gospod za cara Asirskoga. Neće ući u ovaj grad, niti će baciti amo strijele, neće se primaći k njemu sa štitom, niti će iskopati opkopa oko njega. Vratit će se putem kojim je došao, a u ovaj grad neće ući, veli Gospod. Jer ću braniti taj grad i sačuvati ga sebe radi i radi Davida sluge svojega. I istu noć anđeo Gospodnji iziđe i pobi u okolu Asirskom 185 tisuća, a kad ustaše ujutro, a to sve sami mrtvaci. Te se podiže Senaherib, car Asirski, i otide i vrativši se osta u Ninivi. I kad se klanjaše u domu Nezroha, boga svojega, Adremeleh i Sarazar, sinovi njegovi, ubiše ga mačem, a sami pobjegoše u zemlju Araratsku i na njegovo se mjesto zacari Azar Hadon, sin njegov.